U Hrvatskom nacionalnom svetištu Svetoga Josipa u Karlovcu održan je dvodnevni znanstveni skup pod nazivom Protektor Kroacije, koji je okupio preko 20 izlagača. Jedan od povoda za organizaciju ovog događaja je 150 obljetnica početka objavljivanja glasnika Svetog Josipa. No ovo nije bio i jedini razlog. Mogu vam reći preko 80.000 hodočastika koji je ove godine samo posjetilo nacionalno svetište. Brojna uslišanja koja se dogovaju po zagovoru Svetog Josipa i sama činjenica da je Hrvatski sabor prije 336 godina izabrao Svetog Josipa za zaštitnika Hrvatskog kraljevstva jesu pravi razlog zašto smo organizirali znanstveni skup. Obzirom da ovo dajem izjavu za Laudato televiziji, uvelike je tu doprinjela upravo i prijenos misli slavlja preko Laudato televizije iz nacionalnog svetišta, a osobito u vrijeme korone. Dakle, evo, uistinu mogu reći da ne mogu proći Hrvatskom, Bosnom i Hercegovinom, bio sam i u Kanadi, a da ljudi kažu, veličasti, mi vas znamo upravo kao rektora nacionalnog svetišta jer su pratili misla slavlja. Evo, sve su to razlozi. Prisutnost Svetog Josipa, ja bih rekao, je možda malo premalo, odnosno previše skrovita i vjerujem da će ovaj znanstveni skup upravo tome doprinijeti. I kada su biskupi Hrvatskog govornog područja izdali statut ovog svetišta, jedna od točka statuta je da radi na promociji štovanja Svetog Josipa, pored onih različitih pobožnosti, organiziranja različitih molitvenih vjenčića, prijatelja nacionalnog svetišta, izlaženja glasnika Svetog Josipa, organizacija znanstvenog skupa je jedna od činjenica koju ovo svetište želi činiti, ispunjavajući odredbu biskupa Hrvatskog govornog područja od prije 36 godina. Istaknuto je kako je Sveti Josip prepoznat više u pučkoj pobožnosti nego što se znanstveno istraživao, a ovaj događaj može biti iskorak prema vrednovanju ovog sveca u znanstvenoj zajednici. Tako da je ovo na neki način jedan, možemo reći, pokretački simpozij koji će, vjerujem, dati Svetom Josipu i neku pravu ulogu, odnosno njegovo teološko utemeljenje onoga što on jest u povijesti crkve i za crkvu i u povijesti spasenja, a i svakako ta pobožnost koja je vrlo popularna, evo možemo reći da nekada se govorilo sveta Blažena Djevica Marija, Sveti Anton mora biti u crkvi, sada vidimo mora biti Sveti Josip, vidimo koliko je popularan i koliko ljudi jednostavno se polako opet mole Svetom Josipu, čitaju i prate mnoge pobožnosti koje su evo posvećene Svetom Josipu. Glavne teme su, evo možemo reći, podijeljene u nekoliko sekcija. Dakle, to je povijesna sekcija koja prati razvoj štovanja Svetog Josipa u Hrvatskoj, poticaje koji su došli do toga da evo je on postane i zaštitnik Hrvatske, njegovo štovanje kroz stoljeća, teološka podloga i na posljedku jedan dio je posvećen i onome što je bio povod, a to je glasnik Svetog Josipa i njegova uloga u širenju štovanja Svetog Josipa u hrvatskom narodu. U ime pokrovitelja ovog događaja, zagrebačkog nadbiskupa i metropolite monsinjora Dražena Kutleše, obratio se sisački biskup monsinjor Vlado Košić, koji se između ostalog prisjetio svoje prve svećeničke službe, koja je upravo bila u Josipovu svetištu za vrijeme župničke službe monsinjora Marijana Radanovića. Širio je dakle diljem domovine pobožnost Svetom Josipu. I tu svrhu osnovao je i bratovštinu Svetog Josipa. Nakon demokratskih promjena, on je sudjelovao i u obnovi križarske organizacije, te je bio duhovnik sve do smrti, dakle 16. kolovoza 2014. godine, kada je u 93. godini života i 70. godini svećeništva preminuo. On je ulagao veliki duhovni napor u svoju župu i u širenje pobožnosti Svetom Josipu. Često sam ga vidio kako ujutro, ali i pred večer, klečeći moli u crkvi. Kažu tako, jedno sat vremena je znao prije doći i onda izmoliti svoje časoslov, ali još bi klečao i molio. I nisam ga samo ja tako vidio, vidjeli su ga i svi vjernici često i poštivali ga zbog toga. Župnik Marijan, kako smo ga zvali, bio je čovjek molitve. To je, mislim, njegova temeljna značajka. Malo je poznato kako je upravo jedan Hrvat, svojedobni mostarski biskup Petar Čule, zaslužan da se Sveti Josip spominje u misnom kanonu, odmah nakon imena Blažene Djevice Marije tijekom svake svete mise. A o svemu ovome Čule piše u svom istom dnevniku. Sveti Otac slušao je u svojoj odaji moj govor i nakon dva dana došla je odluka da se sa 8.12.62. ime Svetog Josipa uvrsti u kanon mise.
Nakon Čulina govora 10. studenoga, državni tajnik kardinal Cicognani 13. studenog na 18. općoj sjednici priopćava ocima u saborskoj dvorani da je Sveti Otac Ivan 23. odredio da se u misni kanon unese ime Svetog Josipa odmah nakon imena blažene djevice Marije i da ta odredba stupa na snagu odmah 8. prosinca. Od tada taj dio rimskog kanona, koji je do tada i tada bio u stvari jedini, glasi: u zajedništvu s cijelom crkvom častimo uspomenu ponajprije slavne Marije Vazda Djevice, majke Boga i gospodina našega Isusa Krista. Častimo i uspomenu blaženoga Josipa, zaručnika Djevičina, kao i blaženih apostola i mučenika tvojih itd. Nakon nekoliko dana na ručku u zavodu Svetog Jeronima, to piše profesor Golub u svojoj knjizi Mjesec nad Tiberom, nadbiskup Šeper komentira: nas 2000 biskupa govorimo i ne ide samo tako, a Čule samo otvori usta i papa odmah prihvaća. Organizatori znanstvenog skupa su Hrvatsko nacionalno svetište Svetoga Josipa te Zagrebačka nadbiskupija i KBF u Zagrebu, a održava se pod pokroviteljstvom Vlade Republike Hrvatske, Hrvatskog sabora koji je izabrao Svetog Josipa za zaštitnika Hrvatske 1687. te Karlovačke županije i grada Karlovca, kojima je Sveti Josip također nebeski zaštitnik. Josipe, o zaštitniče,